Pa dakle, oni sad će pokušati naravno mitigirati situaciju koliko mogu. Mislim da je njima cilj, ne samo sa sucima, nego i sa svim drugim strukama koje su najavile štrajkove, naravno te štrajkove spriječiti jer im nikako to ne odgovara u predizborno vrijeme. Međutim, isto tako ne razumiju ili barem ne komuniciraju da bi razumjeli ono što je osnovni zahtjev. Dakle, ponavljam, osnovni zahtjev i kod sudaca, ali i kod nekih drugih struka, jest da se znaju jasni parametri koji određuju iznos plaća. Kod sudaca tim više, jer oni nisu službenici, oni nisu dio javne uprave ili državne uprave, oni su dužnosnici i dio su druge grane vlasti, pravosudne vlasti. I ono što oni traže jest da se zapravo onemogući da bi premijer kao nositelj izvršne vlasti svojevoljno, kada mu paše i bez kriterija, utjecao na plaće sudaca, a samim time i na pitanje neovisnosti čitavog sustava. I mi smo rekli u tom dijelu da se postave jasni parametri kako će se određivati plaće, to podržavamo. To podržavamo zato što na ovaj način kako je to sada uređeno, zaista premijer ima direktnu šapu nad trećom granom vlasti, nad kojom šapu ne bi smio imati jer ona mora biti neovisna. Kaže da su ponudili stražitelju za slobodu, a kaže da je gospodin Peter dao 2 milijuna kuna tadašnjih predsjednika Milanovića za kampanju. Mislite li da je to riječno i drugim jedinicama i pokušaju spašavanje gospodina Kovačevića ili bi se trebalo baviti? Ja to ne mogu naravno procijeniti, niti bi se uplitala u to, jer je to dio i postupka. Međutim, ono što sam sigurna jest da je gospodin Kovačević ili neki od njegovih odvjetnika ovo rekao za tjedan, dva, tri kad ćemo izglasati, kad će se glasati o Lex AP-u konačnom, prijedlogu zakona, e onda bi novi glavni državni odvjetnik protiv njega odmah mogao pokrenuti novi kazneni postupak jer iznosi podatke iz istrage. Uđite. E sad, legitimna je taktika naravno svakog ko se brani ili ko je optuženi da iznosi informacije koje mu idu u korist. To zaista ne bi u to ulazila, međutim kada su ovako ozbiljne optužbe, onda ja očekujem da se DORH o tome oglasi i da ih se istraži. Da li tu toga bilo ili ne, zbilja vam mislim. Mislim da niko to ne može reći, niti bi smio na taj način ocjenjivati. Okay. Andrej Plenković i HDZ predlažu i većina će naravno HDZ-ova biti za, ali tu većinu čini i Milorad Pupovac, Anja Šimpraga je kao potpredsjednica vlade bila dio tog jednoglasnog povjerenstva koje je podržalo gospodina Turudića, i Dario Hrebat koji je liberal, i Furio Radin koji se zajedno sa Miloradom Pupovcem čitav život predstavlja kao neko ko se bori za institucije, za demokraciju, za prava manjina. Kako vi vidite njihovu ulogu u ovoj priči? Pa ja sam to već komunicirala, da očekujem naravno od svih onih kojima je donekle stalo do hrvatske budućnosti da ne idu u ovom smjeru i da ne daju podršku ovakvom kandidatu, da li će do toga doći ili ne, ne znam. Da, činjenica jest da je potpredsjednica vlade Anja Šimpraga bila dio tog takozvanog povjerenstva, mislim da se razumijem, ni to nikako sad ne znam kako povjerenstvo, to su članovi vlade koji su tamo sjedili i odlučivali i ispitivali kandidate, šta su ih ispitivali ne možemo znati, jer to nije bilo javno. Da, i mene to čudi, jer ja bih očekivala od svih manjinskih predstavnika da upravo zbog onih koje oni predstavljaju razumiju važnost jačanja institucija pa i pravosudnih institucija i njihove neovisnosti,
i da će i tako postupiti. Ali evo, ja bih vas molila da to pitanje uputite i na njih, a kako će glasati, evo, ja to naravno ne znam. Očekivala bih da ne glasaju za to.